a radi se dakle o energetskim pićima. Naime, mi smo svjesni da u zdravstvu Hrvatske danas ima mnoštvo problema i osobito da su građani i cijeli zdravstveni sustav usmjereni na koronu. Međutim, život se odvija i dalje sa svim svojim problemima i osobito u zdravstvu zanemarivanje zbog korone može imati fatalne posljedice. Radi se o temi koju smo mi otvorili prije nekoliko godina, ponovili prije nekoliko mjeseci, odnosno točno prije točno 6 mjeseci, kada se dogodio tragičan slučaj kada je jedno dijete umrlo nakon konzumacije energetskog pića. Mi smo, podsjetit ću, prije nekoliko godina imali press konferenciju, imali prijedlog zakona kojim smo tražili da se regulira ovaj problem, no nažalost većinom glasova je u Saboru, dakle vladajuća većina na čelu sa HDZ-om je to odbila. Dogodila se tragedija, nakon toga smo ponovili naše zahtjeve i našu ideju, želeći biti pravi korektiv vlasti, što se kaže da opozicija dobra mora motivirati vlast da bude bolja i da tamo gdje su propusti napravljeni se i isprave. Međutim, tada je ministar Beroš obećao da će se nešto promijeniti, osnovao svojevrsno povjerenstvo ili tako nešto, i kao što to već u Hrvatskoj biva kada osnuješ povjerenstvo, ništa se dogodilo, nije 6 mjeseci. Mi smo čekali strpljivo, nažalost do dana današnjeg tema je potpuno otišla u zaborav, do ne daj Bože neke ponovne situacije koja nas može navesti da o toj temi razmišljamo. Dakle, prijedlog koji smo mi imali tada je podržala čitava opozicija, no nažalost, kao što rekoh, ništa od toga. Tada je ministar tvrdio da Europska unija ne bi odobrila takav jedan zakon, da se zabrani, dakle, maloljetnicima prodaja energetskih pića, kao što je zabranjena prodaja alkohola i cigareta. Kada smo suočili tadašnjeg ministra Kujundžića s podacima da u dijelu evropskih zemalja takav zakon postoji i da je Europska komisija na moje izričito pitanje odgovorila da to nema nikakve veze i da što se sa Europskom unijom i da država članica ima pravo sama o tome odlučiti. Opet se ništa nije dogodilo, do, kao što rekoh, ovoga nemilog događaja kada je, nažalost, jedno dijete smrtno stradalo. Smatram da bi zabrana prodaje bila daleko učinkovitija od poreznih rješenja i daleko pravednija, jer porezna rješenja poskupe proizvod i time naprave samo razliku između bogatije i siromašnije djece s jedne strane. S druge strane, postoje jeftinije varijante energetskih pića koje su možda čak i po svom sastavu i gore od onih skupljih. Među djecom ispod 12 godina koji su redoviti konzumenti, njih 60% je kazalo da pije ovaj napitak jer im se sviđa okus. Dakle, piju, drugim riječima, radi šećera. Još je bizarnije da je 40% njih reklo da piju ovakve napitke zato što im treba energije. Sad zamislite dijete kojem nedostaje energije, to je, rekla bih, oksimoron. Dakle, kakvi bi to bili fizički i psihički iscrpljeni desetogodišnjaci kojima treba nekakav sok da bi dobili energiju. Nažalost, često bi se nastavnici žale da djeca danas ne jedu ništa i uzimaju energetski napitak koji ih trenutno zasiti i daje im toliku energiju da postoji čak i dvojba je li dijete pati od ADHD-a ili je sasvim zdravo. Dakle, usprkos svemu, dogodilo se nije ništa. Rekla bih da je Europsko udruženje Energy Drinks Europe odradilo dobro svoj posao lobiranja i onemogućavanja, dakle, da ovakva jedna inicijativa se provede i u stvarnost. Energy Drinks Europe upućuje svoje članove da ne ciljaju na djecu mlađu od 12 godina reklamama,
i da ne plasiraju proizvode blizu škola, što je dakle s njihove strane stvaranje jednog dojma da se ipak kao na neki način brinu. Međutim, što se u praksi događa, vidimo da nema dakle nikakvih promjena. Usprkos tome da na svakoj limenci je upozorenje da nije preporučeno za djecu i trudnice, upravo su djeca, adolescenti i mladi glavni potrošači ovih pića. Reklame dakle očigledno dolaze do njih i to nažalost zato što vrlo često budu u formi crtića. Dijete čim vidi crtić, to je za njega zanimljivo, odmah mu odvuče pažnju i takav jedan crtić na ponekad i određen zanimljiv duhovit način navede dakle dijete da razmišlja o tome da kupi takav nadimak. 16-godišnjaka u Hrvatskoj konzumira ovakve napitke i čak 47% ih miješa sa alkoholom. Zašto je važno? Dakle, ovakva sredstva su posebno opasna za djecu, odnosno djeca kao manji organizam i što su djeca manje tjelesne težine imaju veći učinak. Dakle, to je od učinka šećera, od učinka kofeina, taurina i drugih sastojaka. Takvi napici izazivaju ovisnost, odnosno potiču eksperimentiranje sa drugim sredstvima. Djeca izgube osjećaj umora, a umor je dobra stvar. Umor nam je koristan zaštitni mehanizam. Kad smo umorni, trebamo se odmoriti. Ako se ne odmorimo, možemo dobiti posljedice nekakve aktivnosti u smislu glavobolje, mučnine, povraćanja, tahikardije, aritmije, nekad, nažalost, i smrtnog slučaja. Na čije traženje i za čiji račun apeliram da, na ministra da se othrva lobiranju i postupi kao liječnik i kao roditelj. Ako to učini, može u svakom slučaju računati da će ga SDP podržati. Ako ministar nema dozvolu ili hrabrosti napraviti ovakav zakon, napravit će to još jedan puta SDP-ovi zastupnici, staviti u proceduru u Saboru i ako HDZ i drugi puta odbije ovakav prijedlog, onda će znati dakle da glasaju protiv zakona koji štiti djecu od za njih potencijalno opasnog napitka.